Nikica je rođen sa live pitericom i zamagljenim licem. Takva fizička alternacija mu cijeloga života predstavlja društvene probleme, no svejedno se uspjeva nositi s time. Jednog dana, nevino slikanje za Indeks preokrenulo mu je život. Bi li ti učinio isto? Da si znao da će to tako ispasti? Ne bi nikad. Da sam znao, ja bi ostavio tu majicu. Ja bi obukao neku košulju, neki pristojni pulover. Kupao bi se uz nju, samo da ne ispadne tako. Nikici wife biterica stvara probleme od malih nogu. Djeca su ga povlačila stalno za tu potkošulju, zezala da nosi svaki dan isto. I Nikica mi uvijek imao problema s drugom djecom u školi. To nismo mogli nikako izbjeći. Znači, oni su njega poljevali pipi sokom da vide da li će se ta potkošulja isprljati. Mislim, hoće, naravno da hoće. Nećeš tako djete prljavo onda poslati u školu. Mi smo trošili po 30.000 kuna godišnje samo na prvo Black Magic. Mislim, baš je grozno bilo, eto, strašno. Čak i kada je krenuo u osnovnu, a zatim i srednju školu, situacija se nije poboljšala. Štoviše, postala je još gorom. Sljedećih 12 godina Nikica je proveo pod okriljem nasilja, psihičkog bulinga te socijalnog izgnanstva iz svakog kruga društva. Jedino društvo koje mu je ostalo jer ga nije moglo osuđivati je njegov slijepi pas. Preživjevši srednju školu, mislio je kako će na fakultetu akademski građani imati više razumijevanja te kako okreće novu stranicu u životu. Nakratko je imao prijatelje, ali je idili ubrzo došao kraj. Ne mogu vjerovati da se ovo desilo. Očekivao sam da ću na faksu steći prijatelje. Kao i svi ostali studenti, Nikica se išao slikati za Indeks. Toga dana bilo je vrtoglavih 39 stupnjeva. Išao sam svojim društvom koje shvaća moje probleme. Išao sam s njima van i trebao sam fotografiju za Indeks. Svinao se jedan svoj odjeće jer je paklena vrućina jer je to sredina sedmog mjeseca. Ja sam morao nositi majicu preko potkošu, jer ja ne želim okolo hodati potkošu. Došao sam, išao sam se poslikati i skinuo se majicu, naravno. Jer je bilo prevruće, bilo pakleno vruće. Nisam mogao izdržati. Djevojka me pitala je sam li ja siguran da se želim fotografirati u potkošulji. Ja sam rekao, ja nemam izbora. I poslikala me. Ja sam mislio da će me poslikati tako da se ne vidi moja potkošulja. Ali potkošulja se vidjela u cijelosti. Dežurno osoblje jednostavno je fotografiralo Nikicu. Izradili su mu Indeks, ali ga i pritom poskrivečki uslikali mobitelom. To isto osoblje je poslalo fotografiju stranici Hardcore 7, koja je dobro prihvatila njegovu osobnost, te ju nevino podijelila s ostatkom ljudi bez predrasuda. Bilo je smiješno, meni prijateljima, bilo je simpatično, smijali smo se. Napokon sam osjetio neku pripadnost. Ne dijeleći mišljenje stranice Hardcore 7, neki portali su se jako usprotivili takvoj fotografiji. Toliko su otišli daleko s mržnjom da su Nikicu počeli oslovljavati Šabanom i Bajom. Jedan dan kasnije, prijatelji su obavijestili Nikicu o predrasudama tih portala. Kada su mi prijatelji priopćili da moja slika izašla u srednju HR, meni je to prvo bilo smiješno, jer kak tako nešto može biti uopće vijest. Nikica i prijatelji se nisu previše zamarali objavom srednje HR. No kada je dan kasnije i Zoran Šprajc podijelio nebulozu od obavijesti, stvari su postale malo ozbiljnije. Nikici nije bilo jasno zašto je on svačija zabava, kada se toliko više toga zbiva u državi, no bilo mu je jasno kako mu se osnovnoškolski pakao vraća u život. Prijatelji su ga po drugi puta ostavili. Slijepi pas mu je opet ostao jedini prijatelj. Nije bilo lako biti u Nikičinim cipelama. Drugi dan, kad sam saznao da je moja slika izašla na RTL-ovom portalu, srce mi je lupalo ko ludo. Htjelo izaći iz ove potkošulje. Bilo mi je stvarno neugodno. Prvi poziv koji je uslijedio je bio od zabrinute majke, koja živi 60 km dalje od Zagreba, ne znajući je li joj sin dobro. Nikada nije primio ispriku od nijednog portala zbog situacije u kojoj su ga doveli. Nikica se morao suočiti sa životom ispod maske sljedećih 2 mjeseca. Nije više smio ulaziti u dućane, u banci plaćati račune, pa čak ni otići na nogometnu tekmu. Srećom se to dogodilo tokom zime, stoga nije bio u situacijama gdje bi njegova potkošulja došla na vidjelo.
za masku nije mogao naći tako dobro opravdanje, osim vožnje na biciklu, stoga je sljedećih 2 mjeseca proveo na njemu. Ili smo ga posjetili doma nakon što je izašao na portalima i došli smo mu na vrata, ona se samo pogledao onako bljedo, ustrašeno i pobjegao sobu. Mislim, želite mu pružiti zagrljaj, ali ne možete, nemate priliku. Od tog kobnog trenutka, ovo je njegova današnjica. Iako je po drugi put Nikica izgubio prijatelje, svaki trenutak proživljava s optimizmom i nadom da će se portali početi baviti bitnim vijestima i da će on svoju potkošulju moći jednog dana opet pokazati bez straha i srama da ga netko osudi zbog onog što je. Uvijek nasmiješeni dječak kojim je samo bilo vruće.